groba na Krvavi, nego koji je ovdje revno dolazio i podržavao rečeno Udbinu malom ovaj dan i radosno s ljudima služio Svetu Misu od početka kada je to krenulo. Tako da mu je posebno drago i sigurno kad bili u Vojelikom smo se broj okupili, bit će mu i još draže. Pozdravljam ovdje sve vas, ali dozvolite mi, ja ću reći kako pozdraviti predstavnike. Gospodina Milu Čuka, koji je izaslanik naše predsjednice. Gospodina Ivana Vukića, državnog tajnika, koji je izaslanik predsjednika vlade. Također ispred Ministarstva branitelja, kao delegat, gospodin Stjepan Sučić. Pozdravljam gospodina Marka Pavelića, predsjednika udruge Boričevljena, gospodina Ivicu Pražetinu i gospođu Mariju Bebić, ajmo reći koji su ispred Ivezića, ali zapravo sve potomke naših Ivezića. Gospodina Vinka Ostojića, najstarijeg među nama, koji ima 94 godine i koji nam poklanja moći će uzeti prigodni DVD o svjedočanstvu svega onoga što je on proživio i sam borio se za istinu o povijesti hrvatskog naroda. Gospodina Josipa Budimira, tajnika udruge Hrvatski domobran ogranak Zadar, kojemu zahvaljujem na sponzorstvu i pomoći oko realizacije ovoga dana, s njim je došao i autobus hodočasnika, dobro nam došlo i. Gospodina Antu Velju, predsjednika Hrvatskog žrtvoslovnog društva, kao i tajnika gospodina Đuru Knezičića, koji su također došli s autobusom hodočasnika, zahvaljujem i njima na pomoći oko realizacije ovoga dana. Gospodina Marka Krznarića, predsjednika udruge Hrvatski domobran iz Osijeka. Slavonije, zlato visi, dobro nam došli Slavonije iz Osijeka, koji je također došao s grupom hodočasnika. Gospodina Ivana Vukelića, predsjednika Hrvatskog domobrana Zaprešić, koji je došao sa grupom hodočasnika. Gospodina Karla Starčevića, gradonačelnika grada Gospića. Udrugu političkih zatvorenika iz Ogulina, brojne udruge, kao i sve vas. Poseban pozdrav hrvatskim braniteljima, koji su kreirali noviju povijest. Kako je rekao izbornik Dalić, kad su naši dečki osvojili srebro, da nije bilo krvi naših branitelja, ne bi bilo ni ove šahovnice. Stoga i zahvaljujem Hrvatskoj vojsci koja evo se stavila na raspolaganje poslije za sve nas. Thank you.
perime svega od moje krivice, od grijeha me mojego očisti. Bezakonje svoje priznaje, grijeh je moj svakdan. Snom mira do onoga dana kad ih ti koji si uskrsnuće i život uskrisiš i obasjaš, te u sjaju tvoga lica u nebu ugledaju svjetlost vječnu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Bog svemogući našu braću i sestre iz ovoga života pozva k sebi. Njihova tijela mi predajemo zemlji da se vrate onom odakle su uzeta. Ali Krist je uskrsnuo, prvorođenac od mrtvih, i on će preobraziti ovo naše bijedno tijelo i suobrušiti slavnome tijelu svome. Preporučimo stoga braću svoju gospodinu da ih primi u svoj mir, a tijelo im uskrisi u posljednji dan. Nad mrtvim si Lazarom suze lio, gospodine, otri naše suze, molimo te. Mrtve si budio na život, podaj i pokojnim Ivezićima i svim Boričevljanima koji su dali živote za krst časni i slobodu zlatnu, život vječni, molimo te. Ubijene Boričevljane oprao si krsnom vodom i Ivezića i obilježio svetim pomazanjem. Primi ih sada među svete izabrane svoje, molimo te. Ivezići su se hranili na gozbi tijela i krvi tvoje. Primi ih po njihovom mučeništvu za stol svoga kraljevstva, molimo te. A nas, koji tugujemo za žrtvama, oplakujemo ih i još brojne jame i škrape istražujemo, okrijepi utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Oče naš, sve četnike snimali, a ovdje nije došlo niko, nema ovdje televizije. Istoka Hrvatska.
Nek se sliju molitve, sve u jedan glas, čuvaja na sveto tle, blagoslovi nas, ako treba Gospod. Čina blagoslova ove novouređene grobnice, uputit ćemo se sada jednako u procesiji kako smo i došli ovamo, dolje do spomen obilježja spomenika, gdje će se aranžmani, vijenci u tišini položiti i svijeće i potom ćemo se kratko pomoliti i zaključiti ovu danas svečanost, ovu svečanu svetu misu i ovaj događaj ovdje u Boričevcu. Uputimo se miru Božijem do spomen obilježja. Prisjetit ćemo se svih poginulih članova obitelji Ivezić i svih stradalnika rata Ličkog kraja Ričica Srba Brodina. Molim vas, odsvirajte mirozvijek. Thank you.
tvojoj časti, mile. Moje ime je Ivan Vukelić, član sam Hrvatskog domobrana i vodit ću današnju komemoraciju. Čast mi je pozdraviti vas u ime organizatora spomen hodočašća Udruge Hrvatski domobran, Hrvatsko žrtvoslovno društvo i Udruge Ličana Župe Boričevac, a koja se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja. Pokušati ću dati samo kratak uvod u današnju komemoraciju. Danas kada obilježavamo ovaj dan, dan tuge i sjećanja, na četnički pokolj na nedužnim hrvatskim stanovnicom Like, a koji proglasi se danom ustanka, ne možemo zaobići istinu, istinu koja se i dan danas skriva i prešućuje. Hrvatsku državu jer nisu željeli. I na ovom spomeniku piše umanjeni broj žrtava, a zlotvore se naziva ustanici. Kako iz povijesti nismo ništa naučili, isto se je dogodilo i 1991. godine, scenarij se je ponovio sa istim teškim posljedicama za Hrvatske vođe. Sutra će se nedaleko odavde održati kvazi antifašistička proslava, temeljena na lažima, a financirana od Hrvatske države. Paradoks ove države je da se financira obilježavanje dana kada je učinjen pokolj nad nedužnim Hrvatima, stanovnicima Boričevca, Brotnja, Srba i drugih mjesta ovog kraja. Tim takozvanim ustankom počinjeno je etničko čišćenje ovog dijela Like i zapadne Bosne od sveg nesrpskog življa na nevjerojatno brutalan način. Ovo je bio moj uvod, a sada ću vam se obratiti u ime obitelji žrtava Ivezića i Udruge Ličana Župe Boričevac, gospođa Marija Bedić. Kad sam sa našim roditeljima i sa mojim vršnjacima bježala prema Kulen Vakufu. Što smo sve prošli, ne može se u par riječi opisati. Nisam svjedok, ali ću vam danas pročitati svjedočanstvo mog bratića Dane Ivezića, koji je rođen 15. kolovoza 1921. godine i tada je imao 20 godina. Slučajem je ostao živ i svjedočio kao punoljetna osoba o strašnim događanjima koji su se desili u Brotnji 27. srpnja 1941. godine. On je istinu o tim stradanjima dokazao i učinio sve da se Ivezići bačeni u jamu na Babinu vrhu pronađu i dostojno sahrane. Za tu istinu je živio. Srbi su pobili cijeli rod Ivezića u selu Brotinja. Malo je poznato da su godine 1941. srpski ustanici ubili 37 Hrvata iz sela Brotine, Kotar, Don i Lapac, smaknući u srpskom klancu i u jami na Dabinu vrhu. Tako su potpuno istrijebili rod Ivezića u tom selu i jedine Hrvate u ondašnjoj općini Srb. Živ čovjek, nema riječi kojima bi opisao svu bol srca i duše nas, koji smo u Drugom svjetskom ratu izgubili cijelu obitelj. Ja sam Dane Ivezić, od oca Mile i majke Ike, rođene Kovačević. Rođen sam 15. kolovoza 1921. godine u selu Brotnja, Kotar, Donji Lapac. Moju cijelu obitelj, 7 duša, i još 30 duša mojih bliskih rođaka ubili su prvih dana ustanka u Srbu i okolici srpski ustanici i molinu opljačkali, a ognjišta ostavili pusta. Gojko Polovina, rodom iz Dobrog sela, Kotar, Donji Lapac, član komunističke partije i duhovni začetnik ustanka 1941. godine,
u Vjesniku od 5. siječnja 1969. godine piše da su vođe ustanka u Srbu i okolici 8 dana prije ustanka dali kao primarni zadatak najbližem susjedu 6 obitelji Ivezića, Đoki Jovaniću, da zaštiti nedužne članove te obitelji. Zašto Đoko Jovanić taj zadatak nije izvršio, on to najbolje znade. U tim danima i u toj sredini krvi i pepela vladao je zakon jačeg, jednako kao u džungli, kako na jednoj, tako i na drugoj strani. Malo je bilo pojedinaca čija je svijest bila na razini da shvati kako djeca nisu ni ustaše ni četnici. Pojedinac ili čopor mogao je ubiti koga hoće, a da nikom odgovarao nije. Duhovni začetnici ustanka u Srbu i okolici sramno su šutjeli pola stoljeća o zločinu u selu Brotnja, a još i danas šute. Ako još ima živih, uživaju povlaštene mirovine u državi Hrvatskoj. Za zločine u selu Brotnja do dana današnjeg nikome ni vlas s glave nije pala. Ti srbokomunisti dobro su naplatili svoje žrtve u Drugom svjetskom ratu, a Hrvati ni danas, po uspostavi demokratske države Hrvatske, još uvijek ne znaju po kojem zakonu da traže bilo kakovu moralnu ili materijalnu odštetu. Hrvati iz sela Brotnja ubijeni su samo zato što su bili Hrvati katolici. Stoje pusta ognjišta Hrvata u Brotnji i nijemo svjedoče da je tu život prestao daleke i krvave 41. Danas sinovi ili unuci, oni koji su opustili hrvatska ognjišta 41. čine to isto do kada. Zločin u selu Brotnja počinili su promišljeno i planski između 27. srpnja i 4. kolovoza 41. i kod duboke jame, grobnice žena, djece i staraca, sve su obavili planski. U jamu su žrtve bile bacali prema starosnoj dobi. Kada su žrtve tjerali do jame koja se nalazi iznad sela Brotnja na Dabinu vrhu, naredili su djedu Luki Iveziću guslaru da gusli i pjeva uz gusle u koloni na smrt osuđenih 7 muževa, Marka, Juru, Milena, Milu, Nikolu, Josipa i Marka, sina Danina, te 2 žene, tetku Iku i Ikinu kćerku Jelku, otjerali su u općinski zatvor u Srbu, zvjerski mučili i ubili na srpskom klancu. Tu na mjestu zločina, na srpskom klancu, poštedjeli su život jedino djevojci Jelki. Nikola, sin Dane, i Nikola, sin Nikole, pobjegli su u šumu i tako se spasili. Bježeći u pravcu Gospića, uhvaćeni su u šumi čemernici. Glumili su da su pravoslavne vjere i da se zovu David i Jovo. Našto je komandir grupe naredio da mole pravoslavni očenaš. Oba bjegunca tečno su molila pravoslavni očenaš, našto ih komandir potapša po ramenu govoreći, ovo su srpska djeca. Napiše im propusnicu da se slobodno kreću na području koje kontrolira srpska kraljevska vojska. Dok su bježali dalje kroz šumu, neki ustanici pucali su prema njima i tako ih razdvojili. Istoga dana Nikola, sin Dane, izbjegao je u Gračac, a Nikola, sin Nikole, prema Bihaću. Na putu u Bihać, glad ga je prisilila da svrati u kuću Mitra Tišme, kome se predstavio kao Srbin, ali je taj ipak sumnjao. Kako sam rekao, zločin je počinjen promišljeno i planski. Poslali su pismo ustaškoj komandi u Kulenvakov, a za nositelja pisma odredili su 2 majke koje su imale nejaku djecu. Vjerovali su da će se majke vratiti svojoj djeci i donijeti odgovor od ustaša. Pismo su nosile Ika, supruga Mile, i Manda, supruga Jure. Manda je izbjegla zajedno sa drugim izbjeglicama iz sela Boričevac, a majka Ika vratila se djeci i suprugu Mili. To je majka od mog bratića, to je moja tetka. Djeci kojih više nije bilo među živima. Ubili su majku Iku u šumi Stražbenici. Nisu je bacili u jamu da bude u svoju djecu. 2 djevojke, 2 mande. Manda, ili kako su je od Milja zvali Manduša, kći Dane,
bila je neko vrijeme skrivena u obitelji Drče. Kako su ustanici strogo vodili brigu da od obitelji Ivezić ne smije nitko ostati živ, prijetili su smrću onome tko skriva Mandušu. Obitelj Drča otkrila je Mandušu. U selu Brotnja našao se i ustanik Simo Rađenović, koji nije bio iz Brotnje. Simo je zaželio vidjeti šokicu Mandušu i kada je vidio kako je Manduša lijepa, dade svima do znanja da Mandušu ne smiju ubiti, on Simo Rađenović i zaseoka Rađenovići uzet će Mandušu za ženu, ženu robinju. Sutra je Simo došao u Brotnju s konjskom zapregom i odvezao svojoj kući ženu robinju Mandušu. Rodili su Simo i Manduša kćer Danicu. Drugu djevojku Mandu, kći Marka Pavičića iz sela Mišljenovca, zatekao je ustanak u selu Brotnja u gostima kod tetke joj Kate. Mandu Pavičić nisu odmah ubili. S njom je jedno vrijeme živio u braku ustanik Božo Pualić, sin Simin, i kad je Manda s Božom bila trudna u 4. mjesecu, naredio je Božo da ubiju Mandu. Božo Pualić bio je prvi sekretar mjesnog narodnog odbora sela Brotnja, kasnije odselio u Semeljce kod Đakova gdje je i umro. Mi živi potomci Hrvata iz sela Brotnja, koji smo se zatekli izvan sela i tako izbjegli sigurnu smrt, odlazili smo poslije 2. svjetskog rata na pusta ognjišta naših otaca. Nitko nam iz sela nije htio kazati gdje je jama, grobnica naših najmilijih. Ipak se našao dobar čovjek, a to je Milan Baškot, sin Davidov, koji nam je pokazao mjesto zločina. Otišli smo tamo nas trojica, Ivan Ivezić, Ivan Koletić koji je živio u Lekeniku i ja, u kolovozu 65. godine. To je duboka jama u Dabinu vrhu. Otvor jame je dosta uzak. Seljaci sela Poljice, bojeći se za svoju djecu koja tu čuvaju blago, zatvorili su s 3 kamena otvor jame. Uspjeli smo odvaljati 1 kamen, imali smo džepnu lampu i špagu. Lampa na špagi išla je do dubine 20 metara. Nismo uspjeli vidjeti kosti naših najdražih. Napravili smo od 2 drveta križ, položili ga na otvor jame, poklonili se sjenama naših baka, djedova, majki, otaca i sestara i napustili s bolom u srcu i duši mjesto zločina. Za naše očeve i braću koji su ubijeni na srpskom klancu, za njihove kosti i mjestu zločina ne znamo. Na samoj jami, rodbina i potomci, podigli smo spomen ploču na kojoj piše: u ovu jamu su 27. srpnja 1941. godine živi bačeni 28 članova od 6 obitelji Ivezića iz Brotinje. Među njima bilo je 18 djece od 3 do 18 godina. Njihove kosti izvađene su 6.5.2014. Spomen ploču podižu njihovi potomci i rodbina. Oko ove župne crkve do subote 2. kolovoza 1941. godine živjelo je stanovništvo župe Boričevac, koje je brojilo oko 2400 župljana. Radišni i pošteni odgajali ukućanima zapalili ustanici. I ovu spomen ploču podigoše njihovi potomci i rodbina. Imena Ivezića iz Brotinje uklesana su na ovoj grobnici. Imena nestalih i stradalih Bočevljana još se istražuju i bit će uklesana na ovom spomen obilježju.